premije, bogate premije. Tu se ne stavlja na teret. Dakle, moramo da se stavlja na teret. E sad, istraga će pokazati, ja pojma ne, jer tako nije, jer prekršeno nakon nije. Zato je tu istraga. Ali ne dajete lažne nade. Nema novca. Dobro, ali novac nije bačen u more, novac negdje. Novac je u sustav, to je druga stvar i puno dublja stvar, zašto nisu bili rentabilna brodogradilišta. Zašto brodogradilišta nisu u našem sustavu mogli poslovati. To je puno složenije od kaznenog djela. Ali netko je odgovoran. Ali novca nema, pamtite. Je li ovo politički proces? Ne, tajming je politički. Tajming, da bi se prikrilo što? Ne, da bi se prikrilo, nego ili da bi se loš efekt od sutrašnje odluke vlade, koje će vjerojatno Uljanik poslati u stečaj, a 3. maj zbog biračkog tijela u Rijeci vjerojatno zadrža, da bi se bijes i ljutna javnosti, da bi se da radnika usmjerilo na ovih, kako su mediji rekli, 12 žigosa. Umjesto na vladu koja je godinama bila vlastnik izbor. Znači mislite da 3. maj sutra neće otići u stečaj? To ćemo vidjeti. Ja mislim da neću, ja ne znam, ali mislim da neće. Ali Uljanik će sigurno, i zato je ovo sve napravljeno. I sad, nemojte mu vjeriti da USKOK koji je 8 mjeseci radio ili koliko, upravo ovaj tjedan je završio. Pa nismo toliko najbolji.